Izrael čeka gospodina, jer je u gospodina milosrđe i obilo je u njega otkupljenje. On će otkupiti Izraela od svih grijeha njegovi. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Tako bijaše na početku, tako i sada i vaza vijeke vjekova. Hvala lijepa. Na redu su predstavnici navijačke skupine. Položit će i upaliti predstavnici Hrvatskog vijeća obrane Komušina. Izvolite. Dobojske županije. Izvolite. Dragi prijatelji, srdačno vas pozdravljam ispred središnjeg spomen obilježja poginulim braniteljima Usore u domovini. Počivali u miru. Amen. Hvala lijepa, Doni Li. Dame i gospodo, dragi prijatelji, sada ćemo se razići.